veče, poštovani gledatelji. Čini se da Europsko nogometno prvenstvo koje počinje za tri dana neće biti najgledanija televizijska emisija u narednom razdoblju, jer ovo što se događa na potezu Banskih dvora, Sabora i Pantovčaka nadilazi sva očekivanja svih adrenalinskih ovisnika, pa tako i nas novinara. O tome ćemo, o tom zapletu koji za sada ide, ne izgleda baš prema raspletu. Naravno, razgovarat ćemo u večerašnjoj emisiji sa mojim gostima, a to su Tihomir Dujmović, kolega novinar, i Natalija Kanački, članica predsjedništva Udruge U ime obitelji. Dobroveče i dobrodošli. Poštovani. Kolega Dujmović, ono što sigurno zanima gledatelji, što se vrlo vjerojatno pitanje na koje se svodi cijela ova problematika, tko je u ovoj priči ono, kako se veli, good guy, ko je bad guy, tko su, dakle, znači, pozitivci, tko negativci, po vašem mišljenju? Pa gledajte, ja mislim da u cijeloj situaciji kad se ogole svi razno razni interesi, obzirom na odgovornost koja spada HDZ-u i najvećoj stranci, obzirom na činjenicu da su se sve strelice okrenule prema Tomislavu Karamarku, ja mislim da je njegovo ponašanje u ovoj situaciji zapravo najkritičnije, najgore i vodi izravno u propast. Bez obzira kakvi motivi bili Bože Petrova, a pogotovo premijera Oreškovića, Tomislav Karamarko i HDZ imaju specijalnu odgovornost. To je stranka koja je stvorila Hrvatsku državu. To je stranka koja zna što znači kad Hrvatska stenje pod Zoranom Milanovićem ili Ivicom Račanom. I svaki potez koji oni vuku mora biti promišljen, mora biti odgovoran i ne smije ni u kojoj varijanti dozvoliti povratak Milanovića, to je čovjek koji je zadužio Hrvatsku za 100 milijardi kuna, da ništa drugo nije napravio. Dakle, što god napravio Tomislav Karamarko, on može napraviti što god hoće, samo ne smije napraviti jednu stvar, dovesti Milanovića na vlast. A ovo što on sada radi, taj put ima alternative, ja ne znam da li ga on vidi, doći ćemo kasnije do toga. Ovo je put koji izravno na tanjuru nosi Milanoviću Hrvatsku u ruke. Predati Hrvatsku Zoranu Milanoviću znači dopustiti da se Hrvatska zaduži još 100 milijardi kuna. To znači prekinuti priču o Jadran-Baltiku i vratiti se Beogradu i regiji. To znači ponovo naložiti verbalni građanski rat u Hrvatskoj sa zabranom Blajburga. Hrvatska, ja to odgovorno tvrdim, cijelu sam knjigu u to ime napisao, ne može preživjeti još 4 godine Zorana Milanovića. Još jedan mandat ovom predsjedniku, još jedan mandat ovoj vladi, mislio sam tad na Josipovića, od Hrvatske neće ostati kamen na kamenu. To se upravo događa sad. Još 4 godine Milanovića i Vesne Pusić, 100.000 ljudi će otići van. To su ljudi koji uglavnom glasaju za domoljubnu i desnu opciju. To je ona glavna prevaga od 3, 5 ili 7% ljudi koji su glasali za Kolindu Grabar-Kitarović, koji su glasali za HDZ. Vi vidite da zadnje dva izborna ciklusa su vrlo tanka. Još jedan mandat Milanovića, to je nova era iseljavanja, 100.000 ljudi van, novo zaduženje, novi verbalni građanski rat i nakon toga je gotovo. Nakon toga bitke više nema, jer će ovdje od biračkog tijela ostati živjeti veći broj onih koji su na ovaj ili onaj način skloni Milanoviću, laburistima ili cijelom tom setu Socijalističkog saveza, nego li su spremni na neki iskorak. I zato se ni pod koju cijenu ne smije dopustiti, govorim da kako u demokratskim relacijama, dolazak Zorana Milanovića na vlast. Odnosno, Tomislav Karamarko mora napraviti sve što situacija traži, samo da to ne dozvoli. Gospođo Kanački, prije 3 tjedna ili 2 tjedna je bio ona povorka Hod za život. U povorci je bila supruga predsjednika vlade Oreškovića. Gospodin Orešković se u zadnjih nekoliko dana pokazao da je zapravo postaje igrač na ovom stolu, da nije nekakav slučajan prolaznik kojemu su eto tako dali kormilo Hrvatske u ruke, nego on to kormilo, čini se, ne želi ispustiti. Zanima me na temelju, dakle, imali ste kontakte sa suprugom predsjednika vlade, a eto i tako neke indikacije ukazuju na to da postoje dosta bliski odnos između vaše udruge predsjednika Oreškovića, pa dajte malo objasnite onda tu poziciju i ulogu predsjednika vlade Oreškovića, koliko možete iz tih informacija koje imate.
To su i dvije odvojene stvari. Gospođa Orešković je kao privatna osoba došla i podržala Hod za život, što mi jako cijenimo i jasno je pokazala smjer u kojem Hrvatska treba ići, a to je da Hrvatska treba podupirati svaku pozitivnu ideju koja dolazi, a geslo, ako se sjećate, Hoda za život je bio za život, za obitelj i za domovinu. Znači, svi mi koji smo bili tamo i koji su nam se pridružili iz cijele Hrvatske, znači, bili su ljudi od Dubrovnika preko cijele Dalmacije, Istre, Slavonije, Vukovara, bili su na Hodu za život i svi smo rekli da životu, da obitelji, da Hrvatskoj. To je podržala gospođa Orešković. Gospodin Orešković je kao premijer u ovo kratko vrijeme koje od početka bilo obilježeno, ja bih rekla, jednom neviđenom hajkom protiv i vlade, ali i njega kao premijera, pokazao se izuzetno sposoban čovjek. Znači, pokazao se kao čovjekom koji zna, koji ima viziju gdje želi da Hrvatska ide. I mi ne smijemo, ja bih evo nadovezala se na gospodina Dujmovića, Hrvatska ovo kratko vrijeme mandata ove vlade i vladanja gospodina premijera Oreškovića pokazala da može gospodarski potaknuti Hrvatsku, da može donijeti novac u Hrvatsku. Vidimo evo poslove koje se sklapaju u zadnje vrijeme, 260 milijuna eura sa Kazahstanom, sa evo Britanci koji namjeravaju tvornicu isti raditi za poslije 130 ljudi, 30 milijuna eura, sa Francuzima kontakti. Znači, nebrojni gospodarski kontakti su se uspostavili, vrlo dobra suradnja sa ministrom Marićem. I ja bih rekla u stvari da ova vlada je za 4 mjeseca, što se mene tiče, napravila više nego evo cijeli ovaj pakao i jedna nestabilnost koju smo gospodarski imali protekle 4 godine. Ono što Hrvatskoj treba, gledajte, nama se stalno podmeću razdori, stalno konflikti, verbalni delikti, verbalna prepucavanja, podmetanja. Nama Hrvatskoj da se spriječi odljev naših građana, naših mladih ljudi, pa i starih ljudi, ja znam ljude u mojoj dobi da odlaze van, da mi to spriječimo, Hrvatska treba stabilno gospodarstvo. I ja vidim naznaku u ovome što gospodin Orešković radi. Vidim da to ima potencijala, a prave reforme možemo očekivati tek od jeseni kada će to zaživiti. Evo i novi zakoni. Evo snima se i odjel za demografiju. Vidim dobre naznake gdje ide ova vlada. Znači, gospodin Orešković se pokazao tu kao jedan stabilan čimbenik u ovoj vladi i smjer kojem vladu vodi, ja bih rekla da je ovo što smo uspjeli vidjeti, da je dobro i da je potpuni zaokret u ono što smo imali vidjeti za vrijeme 4 godine nesposobne vlasti koje je u stvari imala brojne afere iza sebe, gospodin Jakovina, Vrdoljak, sve što se spisalo. I ono što mi je žao možda da ova vlada kada je počela raditi, da nije aktualizirala određene afere i da ih nismo možda vidjeli stjerane do kraja. Dobro, ali evo kolega Dumović, hoćete to prokomentirati, jer zapravo koliko je dakle ovakav uvid u hrvatsku trenutnu situaciju bi se moglo reći vjerodostojan po vašem mišljenju i zapravo može postoji neka opcija po kojoj Orešković može nastaviti svoj posao kao predsjednik vlade? Pa ja ne vidim. Gledajte, HDZ je počeo skupljati potpise u Saboru. Vidi se da je potpisali su svi, ako se dobro shvatio, osim dvoje ljudi, Krstičevića i Mire Tuđmana. Postoji 6 ili 7 zastupnika koji su nevoljko potpisali. Dakle, to je budući neki bazen otpora. Imate izjavu Milanovića koji je rekao da će poduprijeti to. Prema tome sve vodi tome da će SDP i HDZ, to je sarkazam prvog reda, ne? Da će HDZ i SDP srušiti vladu desnog centra. Dakle, ja nemam riječi. Mislim, ovo je baš jedna patetična, govoreći, povijest koja se događa pred našim očima, zastrašujuća povijest, povijest o kojoj će se godinama koje slijede pisati i naravno vagati svačije držanje u cijeloj toj priči. Nova vlada je pokazala da se može bolje. Nova vlada je pokazala sve mane Milanovićeve vlade. Nova vlada je pokazala iskorak. Nova vlada je pokazala da u Hrvatskoj može vlada desnog centra funkcionirati i malo po malo provoditi reforme. Ja ne bih glorificirao tu vladu. Bilo je tu i poteza, bilo je tu nerazumijevanja. Dođete u Slavoniju i tražite 10.000 hektara. To djeluje kao loš vic. Naravno da nema 10.000 hektara. A i da ih ima, kome ćete ih... U komadu, da. Kome ćete ih dati? A ako ih nekom trebate dati, onda ih dajte tim Slavoncima da ne bježe van. Pa nećete sad potražiti nekog arapskog investitora ko će, tko zna što s tom zemljom radi. Dakle, bilo je tu nekih lutanja. Način na koji je prodan Končar,
po meni je netransparentan. Kome je Končar prodan? Tri mirovinska fonda koji su dobili potpuno identičan broj ovoga dionica, odnosno kupili za identičan broj novaca. Sabor o tome ništa ne zna. Ja nisam vidio transparentnost toga, nisam vidio neki veliki javni natječaj, nisam vidio da je ta cijela priča uistinu transparentna. Tako da ima tu i lutanja, svega tu ima. Ja ne vidim još uvijek taj veliki stvarni konačni iskorak. Ali da je ova vlada bolja od Milanovićeve i da je ta trasa i taj put ispravan, o tom nema nikakve dvojbe. I da prekid ove vlade znači katastrofalnu financijsku štetu, ne samo na razini, ministar Tolušić je govorio o 1 do 2 milijarde eura, neki drugi analitičari govore o ukupno 4 do 6 milijardi eura koji će se u nekoj ukupnosti izgubiti na ovaj ili onaj način sa novim izborima, sa novim promjenama. Malo čas ste rekli, kada sam spitao o dobrim i lošim momcima, pa ste zapravo kritizirali potez Karamarka kao nešto što nije, što bi trebao napraviti. A što bi Karamarko u ovoj situaciji trebao napraviti, po vašem mišljenju? Pa gledajte, ako imate pred sobom onu paranoju koju imam ja, da što god napravili, da to ne smije ni na koji način dovesti u mogućnost situaciju da Zoran Milanović dođe na vlast. Dakle, ako imate gotovo alergijsku opciju prema tome, onda ćete povući svaki potez koji će to izbjeći na svaki mogući način. Pa ako to znači da se vi povučete, a da vas zamijeni neko drugi, vi možete tražiti da se povuče i Petrov, vi možete tražiti da se povuku njegovi 1, 2 ili 3 ministra, vi možete tražiti da se potpiše sporazum sa Mostom oko 10, 20, 50 diskutabilnih točaka od nekih poteza ministra Orepića ovog onog. Dakle, možete unaprijediti tu vladu, povući jedan potez koji je drakonski, vi se maknete iz toga, stavite nekog drugog unutra, ni Petrova nema u toj vladi, a sve neuralgične točke pokušate riješiti da ta vlada krene u ispravnom smjeru. Ja ne znam što ste tad napravili, ali niste doveli Zorana Milanovića na vlast. Dakle, koji god potez povučete, morate ga povući, ali samo jedan ne smijete povući. U ove sekunde Tomislav Karamarko ruši premijera s uvjerenjem da će on biti budući premijer i imati 76 zastupnika. To je apsolutno nemoguće po svim matematikama, izračunima. Ako je to nemoguće, mogući su novi izbori. Na novim izborima HDZ s ovim rejtingom ne može nikad doći na vlast. Dakle, vi de facto izručujete Hrvatsku Milanoviću. Ja ne znam što treba napraviti Tomislav Karamarko, ali koji god potez povukao, on mora biti minima daleko od opcije da Milanović dođe na vlast, jer je to kraj Hrvatske. Evo, to je ono što mene u cijeloj toj priči rukovodi. Ja razumijem da on ruši premijera Oreškovića. On nije zadovoljan s njegovim radom, on je taštinski, osim toga, taknut, da tako kažem. I taj potez mi je na nekoj ljudskoj razini, kako bih rekao, dramaturškoj razini, gotovo zanimljiv. Ali onih 30 dana koji slijedi nakon pada Oreškovića, on mora imati snage reći sljedeće. 3 ili 5 članova HDZ-a, ovo je tih 3-5 članova, ne znam, na pamet ću reći. Milijan Brkić, Jandroković, Goran Marić, Tolušić, vas 3 ili 5 i 5 ljudi iz Mosta. Moj jedini uvjet je da Petrov ne bude u tih 5 ljudi. Ja se povlačim iz toga. Vas 10 osmislite novu vladu. Imenujete mandatara, dogovorite se kako će izgledati nova vlada i s tim mandatarom odite Kolindi Grabar-Kitarović. Ja se povlačim jer je evidentno da se sa mnom ne možete dogovoriti. To je zadnja opcija koja stoji Karamarku da spasi HDZ, jer će u tom slučaju HDZ dobiti premijera, u tom slučaju će HDZ ostati na vlasti, u tom slučaju neće biti Oreškovića, u tom slučaju neće biti Petrova, ali u vladi neće biti ni Karamarka. To bi bila jedna od opcija koja bi bila dobitna više manje za sve. Gospođo Kanački, kada ste sad malo čas govorili pozitivno o predsjedniku vlade, dakle, ne samo kao čovjeku koji, jer predsjednik vlade nije samo čovjek koji upravlja gospodarstvo, nego koji politički djeluje da objedinjuje, da usmjerava, da organizira itd. U tom, dakle, drugom dijelu, političkom dijelu, čini se da on tu malo vrluda. Prije nekoliko dana je bio na ovome skupu o saboru HDZ-a, dao je veliku potporu Karamarku. Sada izlazi ovako oštro protiv njega. Išao je najprije s onom preskonferencijom gdje je zatražio ostavku njegovu i Petrovu, a danas kaže, dakle, da će bez obzira na ovo
na zahtjev za njegovim opozivom on zatražiti u Saboru potporu većine zastupnika. Šta se to događa u njegovoj glavi? Je li to nešto što je utemeljeno na racionalnoj prosudbi ili čovjek zaista luta u nekim svojim neiskustvima, neznanjima? Pa da je ova situacija vrlo teška za samog premijera, to je sigurno. Ono što bih htjela reći da gospodin Orešković je korektno pozvao opoziv i prvog potpredsjednika vlade Karamarka i potpredsjednika Božu Petrova. Znači, on je tu dao časnu jednu mogućnost da, znači, lideri obje te stranke u domoljubnoj koaliciji i Mosta i HDZ-a da časno odstupe i da upravo naprave taj prostor o kojem gospodin Tihomir Dujmović je malo prije rekao. Znači, ono tko je tu bolje odigrao, ako mene pitate, gospodin Božo Petrov, jer je on na neki način ispravan, moralno barem kada gledamo, ljudski, on je ponudio i svoj mandat stavio na raspolaganje ako je to u interesu Hrvatske. Ono što nismo vidjeli s druge strane da to isto napravio gospodin Karamarko. Znači, tu je gospodin Orešković na tragu onoga što smo rekli, ako želimo da se ta vlada očuva, to je bio jedan od mogućih scenarija kako smo mi ovu vladu i nastavak rada vlade mogli pregovorima i daljnim dogovorima sastaviti. Znači, loptica je bačena, polovično je prihvaćena i zato smo ušli u jedan daljnji rat, daljnji traženje opoziva. Mislim, što se događa nakon opoziva? Pada cijela vlada, novi izbori. Sada to je pitanje kako će se onda u ovih mjesec dana glasačke mašinerije i tog rata medijskog, koliko će biti mediji korektni, možemo nagađati samo. Danas je Orešković opasno izjavio da je to borba za Hrvatsku. E sad, tko se bori za Hrvatsku, a tko napada, tko brani? Gdje je sada u toj priči Tihomir Orešković? Danas je kod njega bio Petrov u stanu i tu se pojavljuje Stipo Bartulica kojeg se veže, dakle, za nekakve famozne crkvene krugove, Opus Dei i tako dalje. Koliko, dakle, čiju potporu Orešković uživa u Hrvatskoj? Pa gledajte, što je interes u ovom trenutku hrvatskog naroda? Ja bih rekla da je interes hrvatskog naroda da ima vladu i da nastavi dalje djelovati. Sve te, ovo što se sada događa je jedan nevjerojatan rat koji je upotrijebio svu mašineriju i nadzemlja i podzemlja. Pa gledajte i ova reforma Jokićeva. To nisu bili prosvjedi samo za obrazovanje. Ja ih doživljavam kao protuvladine prosvjede. Mislim, to je jedan cijeli rat koji se trenutno vodi i koji uzburkava cijelu hrvatsku javnost i daje nam moguće insinuacije, već se rade izborne ankete. Znači, sve se već priprema i spremamo u stvari ljude na moguću kataklizmu. Ovo sve treba smiriti. Ako bi bilo moguće smiriti i nastaviti rad vlade, to bi po meni bilo najbolje. Ako ne, idemo u časne izbore. Međutim, vrlo je upitno i za Hrvatsku moguće pogubno ako ponovo dođe jedna nesposobna vlada, politički upitna vlada koja nas baca opet miljama daleko. Ali ko stoji iza? Da li imate tu informaciju? Ko stoji iza predsjednika Oreškovića? Iza premijera. Pa stoji Sabor koji ga izglasao mu povjerenje. Znači, gledajte, njemu je izglasano povjerenje Hrvatskog sabora. Istina da. Doveli su ga zajedno gospodin Karamarko i gospodin Petrov. Dobro, izglasali su ovi koji su mu danas potpisali da mu nemaju. Istina, ali odgovornost znači leži prema kome? Prema hrvatskim građanima prije svega. Znači, on je dužan kao premijer sve napraviti da smiri situaciju i da ponudi nekakvo trezveno političko rješenje ako je moguće. Kolega Dujmović, kako bi vi, dakle, procijenili tu ulogu? Pa jedan politički horor, evo. Jedna stvar jedan politički horor. Da, njegova vlast izvire zapravo iz dogovora njega, Karamarka i Petrova, nominalno iz Sabora koji mu je dao povjerenje. I sad, ja mislim da je ta stvar nezaustavljiva. Čujete, HDZ-ovci su danas potpisali, Milanović je najavio da će podržati to. Ja ne vidim kako zaustaviti taj vlak koji ide u tom smjeru. Ja se pokušavam u analizi koncentrirati na to kako spasiti Hrvatsku od Zorana Milanovića. Jedna opcija je da ova vlada nastavi bez Petrova i Karamarka sa Oreškovićem. To je odbijeno. Karamarko na to ne pristaje. Cijeli HDZ na to ne pristaje koji to potpisuje. Predsjedništvo u koje dvoje, troje ljudi mrmori, a ne buni se. Cijeli sabor stranke koji šuti. Dakle, nota bene, HDZ pristaje na tu strategiju. Sad je samo potrebno objasniti. Ako u slučaju kad se ruši Orešković, u onih 30 dana konzultacija
Karamarko mora imati dovoljno prisebnosti da kaže u te konzultacije HDZ ide bez mene u vladi. Jer HDZ ne može napraviti vladu bez Mosta. Dakle, ako govorimo da su izbori najgora opcija, je dolazi Milanović. Dakle, vi se morate s Mostom dogovoriti. Most ima samo jedan preduvjet, da unutra nema Karamarka. Ako vi kažete neće biti ni Petrov, Petrov je već rekao, ok, nema ni mene. A dobro, otkud taj gard tako tvrdi? A ko gard zna gdje su se oni tako svađali? Ko zna kako ta su gledali ti? Čak ako je sve to istina, ako je zaista Karamarko tu nešto pogodovao, mol i tako dalje, pa to sve skupa zajedno, kada bi se stavilo na vagu, dakle, to kao nekakva, neki sukob interesa i na drugu stranu sve ono što to izaziva, ne čini mi se da je to vrijedno ovog drugoga. To je taština. Gledajte, u politici nema drugdje. Tako velike taštine nema ni u jednom ovoga zvanju kao što je to u politici. Dakle, to je, ko zna gdje je to cijela priča zapela, ko zna kako su izgledali ti uži kolegi, ko zna gdje su se oni posvađili, gdje je ko kome stao na nogu i da je to, mislim, to je sad jedna priča koja je otišla naprosto predaleko, ali je činjenica da mi sad imamo rušenje Oreškovića da ne bi imali izglasavanje povjerenja Karamarku. Jer ako ćete rušiti Oreškovića, nikad nećemo imati točku dnevnog reda, jer on više neće biti potpredsjednik vlade, jer nema vlade. Dakle, očito se pokušava ovoga pod svaku cijenu zauzdat to izglasavanje. Ja nisam siguran da je to hrvatski interes. To može biti osobni interes, može biti čak i stranački interes. Hrvatski interes nije dovesti Milanovića na vlast. Onaj ko dovede Milanovića na vlast, za mene je nacionalni izdajnik. Dakle, pod svaku cijenu, trebam se maknuti ja, Juriću, maknite se vi sa zemljom. Ko god se treba maknuti, samo pod uvjetom da ne dođe čovjek koji je zadužio državu za 100 milijardi kuna, koji je stvarno naložio vatru na verbalni građanski rat, ukinuo Blajburg, pa to se nije osudio niko živ napraviti. Čovjek koji tuče invalide na Markovom trgu, pošalje specijalce na njih. Pa je li vrijedi moja i vaša taština takve hrvatske budućnosti? Pa ko neće pobjeći iz te Hrvatske u kojoj dolazi Milanović? A znamo što znači kad dolazi Milanović. Vidjeli smo, jučer smo vidjeli kako izgleda ta vlada. Dakle, to zauzdat, ako je moguće, po svaku cijenu. To bi trebalo biti. Možda samo nadodao, to je jedna zbilja, jedna, ja bih rekla, bizarna situacija da vi imate sada HDZ koji treba SDP u Saboru zajedno da srgnu premijera Oreškovića. HDZ-ovi glasači će to... Da, pa to je jedna nespojiva situacija. Vi praktički imate suradnju HDZ-a i SDP-a protiv Mosta, a HDZ-ovi glasači će to prepoznat. Pa ja ne mogu vjerovati da će ljudi to pozdraviti i nakon toga na izborima reći HDZ je moj favorit. Mislim, pogledajte, recimo, pobjeda Milanovića. Šta znači za našu djecu? To znači kurikulum, što je potpuno kriva riječ, ali dobro, Jokićev sa svim onim manama o kojima govori profesor Nazor. Nema u slučaju pobjede Milanovića izmjena o kojim govori Nazor. Dakle, to će biti rat na jugoslavenskom prostoru. Vaša djeca i moje unuci će učiti tako povijest. Sve to stavite na vagu za slučaj da vam neko kaže maknite se vi, ostaje vaša stranka i ne dolazi Milanović. Ja ne bi imao nikad obraz za to sve skupa. Ne bi mogao podnesti tu odgovornost. I treba sutra živjeti, treba sutra imati obraze i reći pa pogledajte kome ste Hrvatsku predali. Pa dobro, tko je taj onda u Hrvatskoj, tko se, evo gospodin Karnački, tko se ne želi maknuti? Je li Orešković taj koji se ne treba maknuti? Je li to Karamarko, ja mislim, koji Petrov? Ja mislim, HDZ je nakon ove neuspješne vladavine SDP-a od 4 godine trebao lako dobiti saborsku većinu. Zašto HDZ to nije dobio sam, nego je morao ući u te... u domoljubnu koaliciju oformljenu od ne samo Mosta, nego i puno malih stranaka koji zajedno ne pridonose skoro ništa glasačkom tijelu. To je već pitanje. Znači, HDZ se već nakon onakvog debakla i fijaska SDP-ove vladavine, vrlo neuspješne zaduženja, afera, strančarenja, samog politikanstva, znači vrlo neučinkovite jedne vlasti, vi imate znači neuspjeh. Kako je moguće nakon 4 mjeseca ovakvih nestabilnosti da HDZ računa uopće da će dobiti? Znači, moje pitanje kako bilo tko ima pravo dovesti Hrvatsku da je ponovo bacimo na koljena? Po meni je odgovornost u tom trenutku, obzirom da je to jedan kotač koji je sada krenuo, jedan vlak koji je krenuo brzinom svjetlosti. U ovom trenutku, po meni, bi gospodin Karamarko trebao časno reći stavljam svoj mandat na raspolaganje kao i gospodin Petrov. To bi bila moralna veličina, dao bi mogućnost. Gledajte, HDZ ima raskol u HDZ-u.
Pa slušamo, znači neki nisu potpisali, neki ogranci i sada gospodin tajnik kaže da će se oni sankcionirati. Znači imamo jednu stranku koja je unutar sebe u raskolu i da, koja vlada po određenim totalitarnim principima. Sad ćemo pogledati, molim režiju, prilog kratko sa preskonferencije današnje Tomislava Karamarka da vidimo kako je to izgledalo. Hrvatska demokratska zajednica danas pokreće postupak opoziva premijera gospodina Tihomira Oreškovića. Dakle, dosta razloga je za to. Vidjeli smo i pred očima javnosti se odvija jedna situacija koja sigurno nije dobra, a to je evidentno da vlada disfunkcionalna u mnogim elementima. Želimo s ovim šokom izazvati nešto pozitivno, a to je da se svi trgnemo ili da se trgnu, oni koji se trebaju trgnuti, da se pokrenu i da shvate da su interesi naše države i našeg naroda veći od osobnih interesa i stranačkih. Da, nisam rekao na početku, ovo je dakle, od kolega redakcije Zoom Zagreb sam posudio. Kolega Dumoviću, dakle, ono što je zanimljivo na ovoj slici jest ono što ne vidimo. Dakle, vidili ste i širi kadar ljudi koji su stajali iza njega, međutim, nema Milijana Brkića iza njega, nema čini se Čuljka. Nema Rajnera. Da, što to znači? Dakle, kada se već ide, ulazi se u taj dio priče? Pa dobro, sad kad bi ovako iz perspektive Kremlja to analizirali, nije i bila ni na zadnjem obraćanju. Pa i to nešto govori. Apsolutno to nešto govori. Tomislav Karamarko nema podršku za ovo. Ovo što je on izgovorio je ono što se kolokvijalno zove klamfa. On zapravo nije rekao ništa. Dakle, da je on naveo 3, 5 ili 10 razloga, a bilo je prostora, grešaka ove vlade, ili razloga zašto miče Oreškovića, on nije rekao zašto ga miče, rekao da postoje problemi i da zbog toga on ide. Ja bih nabrojao 10 razloga. Nažalost, postoje loši potezi Oreškovića. Malo prije sam govorio o gospodarskom kontekstu. Postoje njegovo petljanje u obavještajnu zajednicu o kojoj ne bi trebao znati ništa. Ali cijela ta stvar mora ustuknuti pred osnovnom činjenicom. Tihomira Oreškovića u Hrvatsku je doveo Tomislav Karamarko. Dakle, ako Orešković ne valja, onda je to vaša procjena jer ste ga vi doveli. Ako je Orešković krivi igrač, pa nije ga doveo ni Most, ni bilo ko drugi, nego ponovo HDZ, ponovo Karamarko. Ako se on ne snalazi, doveli ste čovjeka koji se ne snalazi. Dakle, to je jedna tautologija. Sad da tu bude neko sedmi kriv, to je mimo pameti. Doveli ste čovjeka koji se ne snalazi. Sad ga mičete. To znači da je ovo eksperiment. Pa ne možete eksperimentirati sa Hrvatskom. Dakle, kad vi nekog dovedete i kad se nekom kaže da sad je juriš to je to, pa čovjek mora, ili dojmo što vi to morate znati, da to mora biti čvrst. Pa to je zemlja, to je država za Boga miloga. Pa ne morate dovesti nekog ko vam je na pol simpatičan, čini vam se da ima dobru biografiju. Pa to je strašno. Čuo sam kako je to išlo, to je bilo svega nekoliko, 3-4 sata su imali do isteka roka, nisu imali kandidata, Most je insistirao na nekakvom stručnjaku, niko iz HDZ-a, iz politike nije mogao. Dakle, to je bio ono očaj u 3 sata, daj pronađi nekoga. Ispalo je da je Orešković u Zagrebu, s njime su prije godinu dana prije toga razgovarali oko mogućnosti da bude ministar financija. I da, ali zapovjedna odgovornost se knjiži vama, ne nekom Petru. Dobro, imamo na telefonu odvjetnika Željka Olujića. Gospodine Olujić, jel se čujemo? Čujemo se. Dobroveče vama, vašim gostima i gledateljima. Gospodine Olujić, evo vas kao jedan iskusan promatrač, a i sudionik nekih političkih zbivanja i na naše političkoj sceni, ali unutar HDZ-a. Prokomentirajte, molim vas, što se to događa između relacija SOA i predsjednik vlade Orešković. Danas su bile neke novinarske interpretacije da to čak vodi ka nekakvim mogućnostima da se sprema ili se spremalo ili planiralo uhićenje Tomislava Karamarka. Pa, gledajte, ja nemam dovoljno podataka, informacija o svemu, ali ne bih isključio niti tu mogućnost. Znate, jer je takva haranga kakva je bila krenula na predsjednika HDZ-a i potpredsjednika vlade Tomislava Karamarka je nezabilježena u novijoj političkoj povijesti. Ali ono što valja ovdje reći, ja sam sad malo pozorno slušao vaše goste, djelomice se ja mogu sa dobrim dijelom složiti, ali neke stvari moramo mi potpuno zapravo razlučiti.
valja prije svega pogledati pitanje, samo pitanje, dakle, ostavke gospodina, odnosno odlaska gospodina Tihomira Oreškovića sa jedne strane, a sasma je drugo nešto o čemu se govori, odnosno pokušava ljevica nametnut, a to su prijevremeni izbori. Najprije bih nešto rekao o odlasku gospodina Oreškovića i ujedno bih dao i argumente zašto za Boga miloga on mora otići. Njegov odlazak nikoga, znate, neće u Hrvatskoj rasplakati. Ništa se tim odlaskom neće dogoditi. Danas znamo da je upućena i službena operacija da se u Saboru provede postupak nepovjerenja, odnosno da mu se izglasa nepovjerenje. Međutim, kad Orešković ode, prirodno će se sastaviti nova vlada sa novim premijerom. A ko će nju sastaviti? Neću niti ja, niti vaši gosti, nego od naroda izabrani zastupnici u Hrvatskom saboru. I tu nema nikakove dileme. Točno je što govore vaši gosti, da je dobar dio dobrih poslova učinjen od strane ove vlade. I to je točno. Međutim, sama smjena Tihomira Oreškovića ne predstavlja nikakvu senzaciju. On se zapravo sam stavio u položaj da se mora tražiti njegova smjena. Njega su, kao što znate, on je sam zapravo zatražio, promislite samo koliko je tu sigurnosti, ali koja nije bila bazirana na realnosti sa njegove strane bila kada je zatražio da dva dopredsjednika vlade isto tako moraju otići. Time je zapravo sam faktično dao ostavku, ne de jure, ali faktično je. Prema tome, ništa se tim odlaskom tog čovjeka neće promijeniti i ne treba istrčavati, da tako kažem, pred rudo, pa govoriti odmah o nekakvim izvanrednim izborima ili o nekakvoj krizi koja bi nastala odlaskom Tihomira Oreškovića. Gospodine Olujić, samo jedno... Strašno je samo po sebi da gospodin Tihomir Orešković napušta sjednicu vlade i trči kome na noge, kome na koljena, trči tajnoj službi. Pa to je pomalo degutantno, znate, i onda nije čudo što se u javnosti javljaju onda i takvi ideje dobro. Da je možda bila gospodine Olujić, jel me čujete? Predsjednika vlade. Jel me čujete, gospodine Olujić? Čujem vas. Znate onu pripovjetku Mary Shelley, engleska spisateljica 19. stoljeća, napisala je onu pripovjetku čudoviše doktora Frankensteina, tako se nešto zove. Da. U stvari, moderni Promete. Tako je, puni naziv. Dakle, radi se o tome da je jedan znanstvenik napravio čudovište koje se onda u jednom trenutku okrenulo protiv njega. Kada bi to pogledali ovako u tom nekom jeziku simbola, ima li elemenata sličnosti te pripovjetke i ove sada situacije u Hrvatskoj da se zapravo čovjek, političar, predsjednik vlade kojeg su stvorili ili stvorio predsjednik HDZ-a, sada se na takav jedan način okreće protiv njega iz nekih njemu znanih motiva. Znate, kada čovjek dođe na vlast, osjeti ne samo čast, nego i slast. A gospodin Tihomir Orešković kada je s Marsa pao. To je čovjek koji nikakve podrške u Hrvatskoj državi nema. Nikakva stranka ne stoji iza njega. Naravno da je uslijed svega po svoj prilici počeo, da tako kažem, pežurativno da se izrazim, počeo sam sebi vi govoriti. Njegovim, ono što se ja slažem apsolutno sa vašim gostima, da je vlast SDP-a i njihovih epigona bila katastrofalna. Međutim, ne trebamo to brkati sa eventualnom ono što ljevica uporno nameće za izvanrednim izborima. Izbori su prošli. Zakonski izabrani narodni predstavnici jesu u Saboru. Oni će na temelju zakonitih dogovora, a ne plašenjem, kao što je to bilo danas u Večernjem listu, da ukoliko se ljudi odluče da glasuju i da sastavljaju vladu, da će onda dospjeti pod udar kaznenog zakona.
To su bedastoće. Narodni zastupnici glasaju po svojoj savjesti i oni sami odlučuju kome će dati svoj glas. Dobro, to otkriva malo jednu drugu aferu. Samo po sebi, a kad se uzme u obzir koliko su izbori skupi i tako dalje, da, ne bi trebalo doći u pitanje. Dobro, da skratim u još jednoj samo rečenici. Ajde, završite. Moramo lučiti odlazak gospodina Oreškovića, koji je već i tako pa on je otišao u biti. Faktično on sjedi al de jure, on će u svakom slučaju, ja vjerujem da će mu biti izglasano nepovjerenje i da njega više ništa spasiti ne može, a svakako nastojat ishoditi mogućnost da ne dođe do izvanrednih izbora. Izbori su prošli, 3,5 godine, još ova vlast ima dobro, pravo. Gospodine Olić, hvala vam lijepo na javljanju. Hvala vama, molim. Htjeli se komentirati? Pa ja se slažem sa gospodinom Olićem. Neće se ništa tragično ni traumatično dogoditi odlaskom Oreškovića. Međutim, vi kad gledate preskonferencije Tomislava Karamarka i uopće nastupe HDZ-ovaca, teza je sljedeća. Idemo na preslagivanje, ako nema preslagivanja, novi izbori. Oni tako lako govore o toj opciji. Idemo na smjenu Oreškovića, na preslagivanje, ako ne, novi izbori. Ne, to ne smije, kako bi rekao, HDZ-ovac ne smije izgovoriti tu rečenicu. Jer novi izbori znači pobjedu Milanovića. I danas je Karamarko 2 puta rekao opcija je preslagivanje, ako ne novi izbori. Ne, to se ne smije izgovoriti. Jer to znači da izručujete Hrvatsku Milanoviću. Dakle, u preslagivanju, ako sad stanemo na loptu i čujemo šta je Petrov rekao, nema vlasti bez vlasti HDZ-a i Mosta u ovoj konstelaciji. Ako je Petrov rekao i ja izlazim iz vlade, ako izlazi Tomislav Karamarko. Dakle, to je prostor u kojem vidite da će Most i sutra u onih 30 dana konzultacija pristati, barem se meni tako čini, barem ja tako čitam, na novu vladu HDZ-a i Mosta bez Karamarka i Petrova. Možda i bez nekih ministara. I bez Oreškovića onda. Naravno, ne. Uzimamo kao da je izglasano nepovjerenje, jer kao što kaže Olić, to je nezaustavljivo. Ali o toj opciji se uopće ne govori. Oni tako lakonski govore, idemo na preslagivanje, ako ne na nove izbore. Pa to se ne smije govoriti. Ovo je olako isto izgovoreno iz razloga da to je zamjena teza. Jer kada gledamo što je dovelo do ove krize vlade, to upravo afera koja je bila vezana uz gospodina Karamarka i njegov čin koji je trebao dovesti do moralnog odstupanja. Znači, nije prvi uzročnik tu bio možda premijer, nego znači da li će glasači zaboraviti zbog čega je nastala cijela ova afera. To se počelo kod trlje, znači od afere vezane uz ženu gospodina Karamarka. Znači, ako se to ne riješi, ako se ne izglasa, mislim, povjerenstvo treba dati saborsko tu svoju konačnu riječ. To je nešto znači, što bi trebalo bio sačekati, pa onda tako tek reagirati. Tako je, treba tom, sačekati, ali znači, pitanje kakav će biti ishod svega toga i nije, kažem, tu počelo na neki način od vlade, nego je počelo upravo aferom koja je vezana uz prvog potpredsjednika vlade Karamarka. Karamarko je to istina dao, je da može bez neka jednog, može bez drugoga. Da, to neka, je, neka teza, presudio, da. Ona teza koja je krivo postavljena, to je teza preslagivanja. Dakle, Tomislav Karamarko i HDZ imaju tezu. Rušimo Oreškovića, onda idemo na preslagivanje. Milinović 12 puta ponovi. U tom slučaju isključivo može biti premijer Tomislav Karamarko. I onda novinari krenu u ispitivanje HDSSB-a, Hrida, manjinaca. Svi vele ne. Svi kažu da preslagivanje, ali bez Karamarka kao premijera. A šta to znači? Je li to onda počelo odbrojavanje Tomislavu Karamarku i unutar stranke, ako je takva i takva situacija? Ako sad, bez obzira, hoće li se dogoditi opcija taj ili će izgubiti izbore? Pa ne, izbore, vi recimo čujete Glavaša i ovoga Prgometa, pa i Manjince, pa i ne znam koga sve. Neko i kažu, ok, novo preslagivanje može. Ali oni ne žele da premijer bude Tomislav Karamarko. Pa ja kako bi vam rekao, ko može prihvatiti takvu količinu odgovornosti? Ja bih prvi rekao, ako će moja stranka ostati na vlasti i vi hoćete s nama, samo da ne budem tu i ja, pa ja prvi idem doma. Ili, jer druga varijanta je Milanović. Ja ne razumijem zašto se ne razrađuje ta opcija. Idemo napraviti novu vladu. Orešković je pao. Orešković je otim. Radimo novu vladu. Ja ne moram biti premijer. Ne moram uopće biti u vladi. Dogovoriti se vas dvoje. To bi bio gard Karamarkov i ušao bi u povijest s tim. Mora računati da je sam HDZ nestabilan u ovom trenutku. Mi vidimo da su tu jedni od glavnih stranačkih članova tu više ne podupiru to, pa sad djelomično organizacije te koje su van. Znači, to je tek pitanje. Znači, gospodin Karamarko duguje i odgovore, gledajte, pa on duguje neke odgovore od prije svog političkog, tako kažem, djelovanja koje seže od početka 90. godina. Ima tu, znači, vezano uz Mesićevu kampanju. Znači, preživio na neki način sve vlasti, čak i Sanaderovu i tako dalje.
dalje. Odjednom se pojavio predsjednik stranke. Mnogi ljudi sad gledaju čak i unutar HDZ-a što se tu događa. Odgovore nemamo još uvijek. Da li će nagraditi HDZ ako u ovoj situaciji bude on preporučen za novog premijera? To je upitno i pitanje znači interesa hrvatskog naroda što se tu događa onda. Je li moć nekakve takve razrješenja situacije zapravo u Oreškovićevim rukama? Da je on recimo došao pred novinar i rekao evo ja ću dati ostavku, ali neka oni idemo tražiti neko treće rješenje za boljitak Hrvatske. Nema spasa. Zato jer on mogao s takvim jednim gestom potaknuti zato jer Karamarko nije, nema spasa. Jer samo jedna rečenica otvara sva vrata. Karamarkova, ja ne moram biti premijer nove vlade. A onda ćemo ostati, čekaj. Dakle, to je druga varijanta. Onda će HDSSB reći, čekaj, onda idemo razgovarati. Dakle, ta rečenica nije izgovorena. Ovo što se tiče Karamarka i njegove prošlosti, to mi već djeluje kao dio medijske hajke. Mislim, niko ne razgovara o Kreši Milanoviću. Niko ne razgovara o Linićevim optužbama. To je HDZ niko... Tako je, koji je šutio o tome, slažem se. Mislim. Niko nije otvorio temu suca Kolakušića koji je govorio o 50 milijardi tako kuna je izgubljenih, ukradenih u predstečajnoj nagodbi. O svemu tako tome je šutio HDZ. Ali hoću reći, kad govorimo o hajci, dakle, nikom se stvarno tako ne skenira prošlost kao Karamarku. I zato što je radio onda, mislim, stavimo Milanovića, stavimo Linića, stavimo koja god hoćete, nikog se ne stavlja pred takav rengen. To je ono što Hrvatskoj treba, tre transparentnosti i ne prešućivanja, nego mi jasno moramo ljudima objašnjavati i govoriti što je. Ljudi očekuju odgovore. Vrijeme je za novu paradigmu. Pa gledajte, to što je gospodin Petrov ukazano to, nećemo imati toleranciji više prema koruptivnim radnjama, zakulisnim igrama i vrijeme je da Hrvatska zaista se okrene u jednom smjeru, da mi unutar dobro, sami... Dobro, je onda afera Grizzly, nekako sad? Ma ne samo afera Grizzly, gledajte, ja mislim da novu paradigmu, evo sad najiskrenije, može postavljati, to je moj osobni odabir, u ime obitelji i Željka Markić. Novu paradigmu ne može postavljati baš tako čestito Božo Petrov, koji stavi Orepića u Ministarstvo obrane, koji stavi Podolnjaka ovoga, u Sabor. Dakle, postoji 100 tema. Sad otvorimo njih kako se otvara Karamarko. Pa naći te 500 afera. O tome svi šute. I ne? Ta paradigma Željke Markića, imamo tu gospođu iz tog prostora. Čestito i bez varanja. Ali oni su pokazali jednu... kao bih rekao, jednu svojevrstnu neučinkovitost, njihova prisutstvo u to, ili je to posljedica neiskustva, neznanja, ali imao sam dojam kao da tu ne postoji nekakva 100%-na angažiranost i želja da se preuzme vlast u Hrvatskoj ili da se mogu uzme vam jedan... Ja naravno da ću reći da se zauzme jedan značajni... Mediji su izdrobili. Nama mediji ne daju... Znači, nas su mediji odrezali. Znači, nakon prvog velikog uspjeha cijele te inicijative... A trebate se znati probiti u čiji su mediji? A ne, gospod, krivo pravo. Dobro, u redu, ja mogu samo reći. Samo da vam kažem na ovo. Ne. Dakle, vi ako hoćete doći u medije, nećete doći u medije da mažete s nekim priopćenjem, evo, molim vas, dajte to, pročitajte. Ne, morate nešto napraviti, morate biti vijest. Kada ste vijest, dobit ćete prostor u medijima. Ovako, ja ako mogu kratko odgovoriti. Prvo, prvi puta kada nas je zaista odrezalo iz medija je naš drugi pokušaj da organiziramo referendum za promjenu izbornog zakona. Gdje su se udružili, po meni, povijesni također trenutak HDZ i SDP gdje su rekli ovo ne smije proći. 380 tisuća ljudi, što je bilo više od 10% prikupljenih potpisa za jedan legalno... Golemi politički kapital koji se odjednom istopio. To je politički kapital koji je trebao i HDZ u SDP-u dao je do znanja da ljudi više neće tolerirati izborni sustav. Zašto ta opcija nije nastavila se nadgrađivati? Ne može se gledati. S jedne strane imate SDP-ove parapolitičke te organizacije kojima SDP vrhunski dijeli novce sve skupa i pojačava prisutnosti u medijima. Ništa nije lako u politici, treba se znati. Znači, vi bez novaca, bez medija ne možete... Znate kako je rekao Slobodan Milošević? Institucionalno i van institucionalno. Znači, treba udariti jasno, iz više smjerova. Mi udaramo koliko možemo. Mi smo jako angažirana stranka, odnosno udruga, i želimo zaista doprinijeti. Pa gledajte, mi sada radimo različite inicijative. Zabranu rada nedjeljom. Pa ako hoćete, to komunističko znakovlje koje smo pokrenuli, ja mislim da je nama toga svega da vrijeme da završimo to jedanput za svagda i da potpišemo morate to. Morate završiti rečenicu. Komunističko znakovlje publika nije razumjela ja čemu govorite. Ja se ispričavam, objasnit ću. Znači, mi smo nedavno tražili prije dana takozvanog dana mladosti, da se zabrani u Hrvatskoj potpuno bilo kako fašističko, komunističko znakovlje, a to znači crvena zvijezda petokraka, srp i čekić, bilo koje simboliku ukazuju po rezoluciji znači Vijeća Europe, a koje je prihvatio naš sabor 2006. godine, da se u Hrvatskoj zaista zabrani to znakovlje, da mi više nemamo
znakovlje koje nam pokazuje šta se događalo ne samo nakon 45. nego i da se pod crvenom zvijezdom petokrakom da je JNA napadala naše građane. Mislim da trebate povući potez jedan malo odlučniji od golog zahtijevanja. Ja se nadam da će nam možda evo mediji otvoriti vlast i omogućiti nam i otvoriti prostor za političko djelovanje. Mislim da vrijeme koje dolazi otvara veliki prostor za U ime obitelji, ali problem, stvarno je problem medije. Pa vi ne morate zaboraviti da je Božo Petrov bio 2 puta ili 3 puta kod Stankovića. To je jako zanimljivo, ne? Kako da, to? Naravno, kako zato jer su oni ipak mislili... Lik iz Metkovića. Tako je, nije bila Željka Markić 3 puta uoči izbora. Dakle, oni su vagnuli da je MOST neka opcija koja bi mogla nasloniti se i na SDP. Pa je li, ja bih samo rekla, ipak je U ime obitelji osigurao 24.000 glasova birača, što ne zvuči puno, ali jedino iz Domoljubne koalicije HSS imao više glasova od nas. Sve druge stranke koje su unutar ovih koalicija imale su manje glasova pojedinačne kao stranke od nas. To znači ipak da je usprko svemu i izborima koje se trebala HDZ dobiti, da su ipak 24.000 ljudi odlučili za nas. Ja vas izazivam da napravite više, ne da napravite manje. Da pozovite budete nas, malo oštri, idemo djelovati. Nema od priče, puno treba krenuti. Radimo. Njihovo vrijeme, tek dolazi. Radimo. Ovo što ste, kolega Dujmović, počeli oko MOST-a, oko toga kako je nastala ta opcija, to zaista otvara mnoštvo, jer tu su čudni kapitali, čudni ljudi su se tu vrtili oko tih ljudi. I čudni kadrovski odabiri. Ne? I... Dakle, ja ne razumijem, Božo Petrov izabere gospodina Šprlju za ministra pravosuđa. To je čovjek koji nema baš nikakvog iskustva. Ja ne znam kako ti ljudi važu neku odgovornost elementarno. Stavite nekog ovoga, stvarno provincijalnog, u najboljem smislu reći provincijalnog, ali bez iskustva pravnika da vam bude ministar pravosuđa u zemlji u koja vapi za pravdom. Pa njemu treba 3 mandata da shvati uopće šta je to. Stavite Podolnjaka koji isto tako mogli bi razgovarati o njegovoj biografiji. Znači, imate 100 rupa, a nastupate iz perspektive velike moralne nove snage. I na kraju krajeva stavite to Gorepića u ministarstvo policije koji zadržava sve Ostojićeve ljude. Ne znam jesu još dan danas tamo kao glavne pomoćnike. Koji ali su... upravo ta situacija oko Orepića i zadržavanja od starih ljudi, to znači da je to kontinuitet politike prethodne vlade. Tako. Što i najbolje ali oslikava recimo, HDZ onda HDZ politički format dogovoru. MOST-a. HDZ u novom dogovoru može reći, gledajte, sad nova vlada, Orešković je pao, imamo 30 dana, Karamarko neće biti u vladi, neće biti ni Petrov, mi tražimo da ne bude, ne znam, Orepić ni Šprlje. Vjerojatno će on imati neke zahtjeve. Dakle, vi imate prostor da se dogovorite, da ispravite te greške, a da onemogućite da dođe... Mislim, tu su od trenutka kada se osnovala nova, tu je cijeli niz, svaka 3 dana izbijala neka afera koja je bila potaknuta ili od strane, da. Koji je MOST ili poticao ili je dozvoljavao da se ona generira. Bez obzira od ministra branitelja, pa on imenovanje, razrješenje šefa tajne službe i tako sve. Ali tu su mediji odigrali svoje. Pa naravno, mediji su tu lijeve provenijencije, većinom su dakle u stranu SDP i oni će kuriti, to je logično. Ali to ne treba iznenaditi. Što mi imamo u izbornom zakonu, to stvaranje predizborne koalicije. Predizborna koalicija, ako gledamo, postoji iz izbora u izbor sve nakaradnije i sve neprirodnije. Vi imate te koalicije koje su napravljene zbrda... Ali to je tako i to ne možete promijeniti. Može se izbornim zakonom. Ajmo postizborno koalirati. Ajmo vidjeti ko ima zaista pravu snagu u Sabor i po interesnim vrijednostima. Tako je, ali to je jedan dobar potez. Gledajte, kao preferencijalni glas. Nije usvojeno na 3, ali jedan je već donio bolje pomake. A dobro, da ne idem, to sad već ulazim u kampanju koju ćete pretpostavljam, s kojim ćete krenuti. Mi ćemo se pridružiti, jasno. Ajmo još jedan trenutak oko Oreškovića. Dakle, taj njegov, ajmo vidjeti taj njegov identitet, njegov obiteljski background. Vidjeli smo ga tamo za banjak u crkvi, kleknuo je, supruga mu je došla poduprijeti. Dakle, neke ideje, neke teme koje dolaze iz prostora kršćanstva su barem iz tih nekih vidljivih čina vrlo prisutne i snažne i dominantne. Međutim, kako onda razumjeti tu jednu karakternu, kako bih rekao, upitnost, tako dakle, je zahvaljujući Karamarku dijelom i Pedra, ali prije svega Karamarku, Čorušić Eldove kod Karamarka Oreškovića, da se sada taj čovjek kojega su oni stvorili, da se on ovako okrene protiv čovjeka koji mu zapravo na neki način dao mogućnost da bude predsjednik. Pa zar ono jedna neka temeljna ljudska, neka korektnost, lojalnost, zahvalnost, pa da je došao i rekao evo šta da ja sad radim u ovoj poziciji. Barem da je ostavio taj jedan ljudski odnos prema čovjeku koji ga na neki način politički stvorio. Kako to komentirate? Gledajte, tu karakternu crtu ili...
Pa ne znam, ja karakter ne bi se usuđila ovdje propitkivati. Gospodin Orešković je to što je. On je bio zamoljen, znači, da preuzme tu jednu nezahvalnu ulogu premijera 5 do 12, na što je pristao. Da se nije dugo dalo, nije se dao dugo nagovarati. Ali, kažem, upit je došao znači, od Mosta i od HDZ-a. Znači, oni su odgovorni za to, koga su pozvali. A kao drugo, što ako gledamo interese Hrvatske u svemu tome, ja ne znam da li se možemo okrenuti tezu i da li gospodin Orešković želi sačuvati i pridonijeti miru. Da, možda je to iz njegove perspektive bio poziv na mir, poziv, jer on je, opet kažem, pozvao i jednog i drugoga da odstupe i daju jedan politički prostor za preslagivanje, to koje ne mora biti tragično. Ali to je mogo prije otići s njima riješiti u život, da vide šta. Znači, možda on je to napravio mi bez... Ne znamo. Aha. Mi ne znamo da li je to pokušano i kakvi razgovori se vode iza kulisa, kažem, ali da li tu upitno sad potezi premijera Oreškovića ili ono što cijela Hrvatska gleda, da. To su potezi gospodina Karamarka, to je imamo gledatelje upitno. Na telefonskoj liniji. Čujemo li se? Halo, dobro večer. Dobro večer, pozdrav vama gospodine Jurić i vašim uvaženim gostima. Ajde, slušamo. Imam za gospodina Dujmovića brzo pitanje. Vi tvrdite, kako se zove, da je u svemu tome kriva vlada. Ja ne tvrdim da je krivo vlada, jer ova vlada nije preuzela vlast. Ova vlada je ostavila iza sebe 12 pomoćnika koji su bili u bivšem sistemu. Da, dobro, pitanje glasi, gospodine. Da, hoću vam reći samo jednu stvar. Na HTV-u nije preuzena vlast. Nije preuzena ni u velikim firmama nikakva vlast. Dobro. Kako će onda vladati? Vlada sa dobro, starim kadrom. Dobro, u redu, hvala lijepo. Evo, to je, da, to je istina, jedan od problema. Da, dakle. To je jedan od većih problema za koje se obično s dosta razloga napada Most. Najveći dio pomoćnika koji su ostali stari su iz Mosta. Ima i u nekim ministarstvima HDZ-a nepromijenjenih pomoćnika i zamjenika. Ali imamo premijera koji bi valjda to trebalo smetati, koji je prvi među jednakima tamo. Dakle, oni su prošli 6 mjeseci od kad su preuzeli vlast, čitav niz pomoćnika ostao stari. Kako je to moguće? I zašto je to moguće? Na kraju krajeva, da je Milanović došao na vlast, budite sigurni da profesor Nazor ne bi ostao u izradi novog kurikuluma. Je li Most držao onda kontinuitet prethodne garniture na taj način? Tu se pokazuje jedna opasna teorija, to da je moguće takozvano pomirenje. Da, sa prethodnom vlastu. Ta prethodna vlast nema pomirenja. Pokazano je već nebrojeno puta kako se vlast u Hrvatskoj izmjenjivala, da jednostavno stvari koje su crno i bijele, da vi ne možete promijeniti, da one ne postoje sive nužno. Znači, praktički to je, kako je gospodin rekao, date mogućnost da SDP nastaje vlada. Da ne kažemo koliko su ljudi u pojedinim ministarstvima SDP, koliko je zaposlio prije, znači, samih, prije izbora samih. Znači, i to mi ništa nije dirano. Masu ljudi tako. Koje je ostale, koje je nastavila samo... Da. Pa gledajte, recimo, ova priča sa Jokićem, ona je stvarno poučna. Treba je zapamtiti za budućnost. Dakle, nije dosta što je ministar Šuster postavio gospodina Jokića na čelu ekipe za kurikulum. Nego je, dakle, vi ostavite nekoga ko uopće nije vaš izbor. Sami Milanović rekao, ja sam uzeo njega, profesora Budaka, nota bene zadnjeg profesora, zadnjeg sekretara partije na Filozofskom fakultetu. Toliko o potrebi ilustracije. Ja ne želim da mi takav čovjek piše kurikulum moje djeci, recimo, ne? Dakle, vi uzmete te sve kadrove, ostavite ih unutra, pustite ih da rade i velite im, nemojte se ljutiti, jel bi mogli mi unutra uvrstiti još 10 profesora? On veli, ne, i dovedem vam 50.000 ljudi na trg. To je pouka pomirenja sa SDP-om. Da ste vi makli njega, stavili svojih 5, niko vam ništa ne bi rekao. Oni su ih pustili, rekli su, čujte, mi se s tim ne slažemo, ovo je nova vlast, ovo je nova priča, izvolite uzeti 10-20 novih ljudi unutra. Oni su im uz pomoć nevladinih udruga i medija doveli na trg 50.000 ljudi, a ovo je realnost početka ljudi te priče. Ljudi koji se ne mijenjaju su ljudi struke. Vi nikad ne smijete dirati struku koja mora nužno i uvijek raditi svoj posao. Ali politički mi u svakoj državi na svijetu, od Amerike, Njemačke, vi imate promjenu političke vlasti. Da, ali Jokić nije struka. I Budak nije struka. Oni su izabrani, oni su stručni ljudi koje je politika stavila tamo. Onda morali nastaviti ono što je bilo započeto u prošlom mandatu. Mislim, djela jasno govore to i sada sve druge priče koje objašnjavaju da neki drugi razlog su priče za malo djecu. Mi smo na kraju emisije, a zaboravio sam, moram jednu kratku reklamu pustiti kolegu i njegov portal da malo izreklamiramo. Molim režiju, dajte da to vid pokažemo gledateljima. Portal Tjedno, unatoč svemu, 5 godina u službi domaće javnosti.
prvi hrvatski online tjednik za društvena pitanja. 100% nezavisno novinarstvo, portal Tjedno. Ali kontinuitet ne samo dakle, što se tiče Jokića, je kontinuitet bio vidljiv i u Ministarstvu unutarnjih poslova, ali i u SOA-i. Zapravo nije uopće došlo do promjene. Ali to su dakle ključne poluge nekakve represije pomoću koje je prethodna garnitura kontrolirala dakle, nekakvim stigmatizacijskim instrumentima. I oni reagiraju odmah nasiljem. Dakle, ova ideja da nekim nevladinim udrugama ne date novce, to ne znači da ćete dati nekom drugom, ali je moguće da ćete dati. Oni odmah izlaze na ulicu. Dakle, je li onda MOST ekspozitura SDP-a zapravo? Kada to tako pogledamo. Tu ima toliko indicija koji na to upućuje. Ja ne znam ko... Pa nema dvojbe da je jedan dio MOST-a ovoga više nego li zadovoljan s tom opcijom. MOST je MOST. Ne? MOST je koliko 12-15 nevladinih udruga koje se prvi put vidjela zajedno u Zagrebu na izborima. Dakle, to je jedna dosta kaotična stvar. MOST nije Božo Petrov. To se vidjelo na početku, to se vidi i danas. Ne? Ali Božo Petrov je isto čovjek ono vrlo privrtljivih naravskih osobina. Čovjek koji danas govori jedno, sutra drugo. Potpisuje kod javnog bilježnika jedno, pa sjeda s jednom stranom, pa sa drugom. Sad od treće odlazi. To je čovjek koji svaki jutro se probudi u HDZ-u, na večer je u SDP-u već prije spavanja. Ne? Vidjet ćemo kako će se postaviti. Vi znate, vi liječnik ste, poznajete dakle, kako izgledaju ljudi koji se dohvate psihijatrije. Je li imali tu kod... Ne bi se ja usudila komentirati to tako preko televizije. Ono što ja mogu reći da je u ovoj situaciji... Mislim, nešto što upućuje na tu nekakvu... Da se čovjek traži naprosto cijelo vrijeme da ne zna da li je... Osobno mi ne upućuje ništa. Ja skidam kapu gospodinu Petrovi koji je jasno rekao i napravio da je svoj mandat stavio na raspolaganje. Za mene je to moralna veličina. Gospodin Karamarko je na vašem klipu smo vidjeli pričao da sve su stvari danas domoljublje, svi smo mi ispred, ali nije ponudio sebe da stavi ispred, znači da interes građana i države stavi ispred sebe. Znači, to je, ja to cijenim i evo, ja bi to rekla, a u analize ove druge prirode ne bi se usudila. Jako malo ljudi je to napravili. Ja mislim, to je vrlo časno i vrlo, mi nemamo tu političku korektnost u društvu da ljudi odstupe iz časti kao što imamo u drugim parlamentima i što je tekovina demokracije. Znači, ovo kod nas, evo, ja pozdravljam. Ja bih voljela više političara kada je dođe do situacije. Da, ja se ne varam, to je napravio zadnji put Dražen Budiša. Da. I prije toga, 98. godine, Andrija Hebrang u onoj raspravi. I ne znam da je još neko istupio. Dražen Budiša, da. Nažalost, loš primjer kad se tiče ovakve loš stvari. Loš primjer, ne, bez daljega loš primjer. Mislim, jer sve što je pokušao, zapravo je... Konotacije su bile krive i loše. Zapravo je pokvario. No dobro, na kraju smo emisije. Hvala vam lijepo na gostovanju. Dragi gledatelji, to je sve za večeras. Vrlo ostanite uz program naše televizije. Gledajte nas na Facebook stranici Markov trg i šta reći za odjavu. Mislim da će biti sljedećih dana. Tek negdje u četvrtak bi trebalo biti to glasanje o povjerenju ili srijedu u četvrtak povjerenju Oreškoviću. Dva dana prije što bi trebalo biti glasanje o povjerenju Tomislavu Karamarku kao potpredsjedniku. Dakle, jedno uvjet, to je drugo. Ako ovo prvo ne prođe, onda će možda tek ovo drugo doći na repertuar. U nedjelju počinje utakmica. Nisam siguran da ćemo do tada uopće znati s kime smo igrali, koga smo pobjedili, jer moramo najprije pobjediti sami sebe. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.